أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Poštovani, iskreno vas selamim i selamim sve gledaoce televizije 5. Mežlis Islamske zajednice Maglaj je jedan od mežlisa muftijstva Zeničkog i broji 16 džemata. Na području Mežlisa Islamske zajednice Maglaj učlanjene je oko 7400 članova. Na području našeg mežlisa postoji 29 vjerskih objekata, džamija i mesdžida. Sav vjerski život, kako sam spomenuo, organiziran je u ovih naših 16 džemata gdje radi 16 stalno uposlenih naših imama. Mežlis Islamske zajednice Maglaj u svim džematima na svom području organizirao je prije svega klanjanje 5 dnevnih namaza ili kako mi to kažemo bešvakat i ne postoji džemat gdje je ovaj broj propisanih dnevnih namaza reduciran. Naravno u svim našim džamijama, centralnim u džematima obavlja se džuma namaz i obavlja se mektepska pouka. Mektepska pouka, osim ovih centralnih džamija u džematima, obavlja se na određenom broju punktova, odnosno mektepska nastava postoji u ovih 29 svih vjerskih objekata, džamija i mesdžida na području našeg mežlisa. Ono što je specifično za muftijstvo Zeničko je da se osim subote i nedjelje mektepska nastava odvija i radnim danima, odnosno ponedjeljkom i četvrtkom na području našeg mežlisa. U naše mektebe je upisano oko 1000 polaznika i mi nastojimo da ovaj broj djece koja pohađaju naše mektebe povećava se iz godine u godinu. Naravno, mi se suočavamo sa problemima baš poput i drugih naših mežlisa, da jedan dio našeg stanovništva migrira. Nije naročito izražen taj fenomen kao možda u nekim drugim sredinama, ali da se primijetiti da je smanjen broj djece u našim mektebima i iz ovog razloga. Naravno, u Bosni i Hercegovini generalno prisutan je fenomen smanjenog nataliteta i ta sudbina zahvatila je i Mežlis Islamske zajednice Maglaj. Ali smatramo da bez obzira na ova dva faktora, koji negativno utiču na upisanost djece u našim mektebima, još ima prostora za napredak i da broj djece u našim mektebima može biti znatno veći. I ako bi se trebalo kazati koji je glavni fokus nas koji radimo u vjersko-prosvjetnoj službi Mežlisa, onda bismo kazali da je naš cilj prije svega povećati broj djece u mektebima i našu mektebsku djecu pripremiti za aktivan vjernički život po okončanju mektebske nastave. Na području Mežlisa Islamske zajednice Maglaj djeluje i mreža mladih i ženski aktivizam je također prisutan. Poznato je da Islamska zajednica u posljednjem periodu poklanja pažnju ovim segmentima. Mi možemo kazati da u ovoj godini mi smo dodatno uložili napore da mreža mladih ima određene aktivnosti tokom cijele godine i da aktivnosti iz domena ženskog aktivizma budu znatno unaprijeđene i intenzivirane. U svakom našem džematu u toku mjeseca treba da se organizira jedna aktivnost iz domena mreže mladih kao i jedna aktivnost iz segmenta ženskog aktivizma. Kao što i na nivou mežlisa postoje ove aktivnosti, znači iz domena mreže mladih i segmenta ženskog aktivizma. Prije mjeseca Ramazana mi smo imali, kada je riječ o ovim aktivnostima mreže mladih, imali smo jednu posjetu Srebrenici, odnosno Potočarima, gdje smo posjetili memorialni centar i muzej genocida. Mi u Mežlisu Islamske zajednice Maglaj smatramo da organiziranjem ovakvih ekskurzija moramo educirati našu omladinu i raditi na tome da sve ono što nam se loše desilo u našoj povijesti više ne bude ponovljeno. Naravno, preduslov za neponavljanje je da imamo svijest ispravno onome što se desilo u proteklom ratu.
U mjesecu Ramazanu mi sprovodimo određene aktivnosti u svakom našem džematu. Cilj nam je da naša omladina, da naše sestre, naše žene urade određene aktivnosti socijalnog karaktera, edukativnog karaktera, humanitarnog karaktera i sve je to zastupljeno u našim džematima. Naravno, mi u Medžlisu Magle imamo i koordinatore koji su zaduženi za koordiniranje svih ovih aktivnosti. Kazat ću da na području Medžlisa teravih namaz se obavlja na 29 mjesta u svim našim vjerskim objektima, da pored imama stalno uposlenih mi smo angažirali jedan određen broj učenika, jedan određen broj vjeroučitelja, penzionera, imama i možemo kazati da smo zadovoljni odvijanjem ovih vjerskih aktivnosti u mjesecu Ramazanu. Mi smo 17. noć, obilježavanje 17. noći mjeseca Ramazana obavili u džematu Kopice. Dugo je bila tradicija da se u ovom džematu organizira obilježavanje ove svečanosti povodom 17. noći mjeseca Ramazana. 27. noć mjeseca Ramazana obilježit će se u džematu Kuršumlija. Centralna bajramska svečanost bit će u najvećoj Maglajskoj džamiji, Vale Recep Jezidžiolu džamiji. Kao i svi drugi međlisi, obilježit ćemo i dan šehida. Tradicionalno se dan šehida na području našeg međlisa obilježava posjetom centralnom šehidskom mezarju Podborik. Ove godine mi ćemo pored ovog mezarja posjetiti i šehidsko mezarje u Golubini, Međlis islamske zajednice Žepče, gdje je ukopano nekoliko šehida sa područja Novošeherskog kraja. Mi želimo da ove naše porodice, roditelji, supruge, šehida budu svjesni da mi nismo zaboravili ni njihove sinove, njihove muževe i da posjetom tim mezarima želimo im ukazati počast i proučiti fatihu i u dovama ih se sjetiti. Evo, ja bih na kraju kazao da je mjesec Ramazan skoro na izmaku. Nije bilo izraženih problema, skoro nikakvih problema na području našeg mežlisa. Nadamo se da će ljudi sve one vazove koji su čuli od naših imama dobro percipirati i da će te savjete prakticirati i tokom cijele ove godine. Imami će nakon ovog perioda ramazanskog imati zaslužen godišnji odmor, a onda nakon početka mektepske godine ulaze u nove obaveze i nadam se da će iduća godina, a sezona, tako reći, kod nas počinje sa početkom mektepske godine biti veoma aktivna kada su u pitanju vjerske aktivnosti. Mi smo prošle godine, a i ove godine također namjeravamo, organizirali mnoštvo tribina, promocija knjiga i ako biste posjetili našu Facebook stranicu, mogli biste vidjeti da je Medžlis islamske zajednice Magla i zaista aktivan u ovom pogledu, da se trudimo da organiziranjem različitih vjerskih sadržaja podižemo vjersku svijest našeg naroda. Iako je mijenjanje vjerske svijesti zahmetli posao, težak posao, mi ipak bilježimo određene napretke i nadamo se da ćemo uz kontinuirani i strpljiv rad uspjeti u ovoj svojoj nakani. Imajući u vidu da je mjesec Ramazan na izmaku, ja ovom prilikom želim da zahvalim Televiziji 5 koja je posjetila naš Medžlis, koja se upoznala sa aktivnostima na području našeg Medžlisa i iskoristit ću ovu priliku da iskažem čestitke ovoj televiziji na uspješnom radu, da osoblju koje je angažirano u ovoj televiziji uputim bajramsku čestitku, želim im da sve ono što su radili u ovom prethodnom periodu, dragi Allah, u Kabulu i Sevapu upiše i iskoristit ću ovu priliku da svim gledalcima ove televizije također zaželim da uzvišni Allah primi njihove ramazanske ibadete i da im ako Bog da nadolazeći Mubarek Bajram bude ugodan, da ga provedu u društvu sa svojim najmilijim i da ako Bog da iz Ramazana iskorače čisti od grijeha, baš onako kako obećava poslanik alejhi selam kada govori o nagradi za one koji poste mjesec Ramazan vjerujući i nadajući se nagradi. Assalamu alaikum.